Đaci s istoka moje općine svojevrsni su borci koji se uglavnom bore sa životom i koji svakoga dana putuju put malog grada u kojem ih čekaju skrivene radosti, a nekad i nedaće. Ja ne mogu pouzdano odrediti granicu tog istoka, ali odlično poznajem sela za koja vjerujem da su oduvijek na istoku. Postoje ona sela kojima je svaki grad bliži, dok su neka sela udaljenija od sprečkih livada. Negdje su u ovim selima blagi i brdoviti valovi, ali uglavnom se sela protežu ka ravnici. Tamo odakle se rađa sunce i odakle pogleda na ravnicu, tamo baš život nije nimalo lagan. Ako zanemarimo snažan progres koji je zašao u ova sela, ako zanemarimo lijepe velike kuće, ako zanemarimo najnovije automobile koji se odmaraju hladu ispred tih istih kuća i svojim sjajem zaklanjaju realnu sliku stanja, vidjet ćemo kako je nekima ovdje teško živjeti. Već odavno su neki na istoku uvidjeli važnost škole, pa danas đaci kojima je nekad bilo mnogo teže žive u onim lijepim kućama koje pomenuh i obavljaju razne društveno-političke funkcije u općini, regiji pa i državi. Svi su oni potekli iz siromašnih porodica, a u onom prošlom režimu važan detalj svake biografije bio je da neko potiče iz siromašne porodice. Danas toga nema niti u jednoj biografiji, valjda se sramimo sami sebe. A zar to nije lijepo kada pogledamo svoj uspjeh i svoj život u odnosu na ono kako smo nekada živjeli? Zar tako uspjeh neće biti slađi? Ne, ja nisam sa istoka ove male općine, već sa juga. Onde gdje se u jednom procijepu među brdima otvaraju vrata prema Sprečkoj dolini. Onde gdje se desno skreće za istok. Od svog ranog doba volio sam otići na taj divni istok, imam tamo i rodbine, išao sam tamo sa porodicom na izlete, a iz tog kraja stekao mnogo prijatelja, dobro mi je poznat njihov način života i ono kroz što prolaze ovi đaci. Sve sam to vidio svojim očima, zatim čuo, a ponešto slično i doživio, mada sam školu učio u jednom drugom gradu, ali to ne mijenja stvari. Moja suosjećajnost sa siromašnim đacima sa istoka oduvijek će postojati. A kako zapravo kreće njihov život u tim selima gdje se prelamaju brežuljci i ravnica? Oni se rode, kao što rekoh, u siromašnoj porodici. Nekad prije rađalo ih se u jednoj kući 5, 6, 7, 9 ili čak više. O njima neću pisati, već ću pisati o onima koji su kao i ja rođeni pred kraj 80-ih, 90-ih i koji se kao takvi i sada rađaju, jer mi je život u njihovom dobu više poznat, jer od tog istog života i ja nosim ožiljke. Takve djece je u kući najčešće jedno, dvoje ili najviše troje. Kuće su uglavnom starije, naslijeđene ili pak nove, nedovršene, a takvih je po istoku rasuto jako puno. Očevi i majke koji se otimaju od života sagrade kakve takve kuće da bi svoju porodicu sakrili od kiša i studeni, pa se u te nove kuće usele u barem dvije sobe ili češće samo prizemlje, a sprat ostaje da čeka neka bolja vremena dok će na otvore za prozore i vrata na tom istom spratu zakovati neke stare daske. I tako, zadimi se dimnjak na tim kućama, usele se glasovi i sa malo pokućstva i sa puno nade krene se u jedan bolji život. A u takvim kućama rodi se i poneko dijete. Rođenje budućeg đaka unese mnogo radosti u kuću, ali u kuće oko nje, a u neke kuće je zavist, jer česta je pojava da se sa nekim od komšija ne govori iz nekih razloga,
a u takvim slučajevima što je jednom radost, drugom je žalost, pa se probudi zavist. I tako đak dobije ime, nekada su imena dobijali po imenu djeda, nene, dajđe, amiđe, tetke. Nešto kasnije je taj običaj napušten, pa sad u tim selima žive djeca čija je imena neobično izgovoriti ili dozivati. Onda sredina počne oblikovati našeg budućeg đaka i njegov pogled na svijet. Izgovore se ubrzo i prve riječi, prve psovke, veoma važan dio rječnika svih žitelja naše općine, a koji se počne izgrađivati još u najranijem dobu. Tih prvih godina budući đaci usvoje karakterističan naglasak s kojim će se nešto kasnije boriti mlade učiteljice, nastavnici, profesori, ali u većini slučajeva to će biti bezuspješno. Prve igre ovih đaka bit će sasvim obične dječije, a dobar dio zabave bit će im televizor. U neko doba, kada je bilo puno crtanih filmova i dječjih emisija, čega se sjećam, to i nije bilo tako loše. Ali đaci koji sada odrastaju, gledaju sve i svašta na televizoru, a što je u rangu najčistije kiča. Meni to jako smeta, jer djecu odvodi od stvarnosti u neki grozan, plastični svijet. U djetinjstvu đaci zavole životinje kojih uvijek ima oko kuće, a njihovo djetinjstvo vezuje se za zemljoradnju, gdje često i sami pomažu. Naše plodno polje s proljeća njihovi roditelji zasiju uglavnom krastavcima, kukuruzom i sličnim kulturama, pa mališani svoje igre pomiješane s radom igraju u poljima obasjanim suncem na kojem je uvijek tako malo hlada. Donose vodu te malene ruke za žedna nepca njihovih roditelja zemljoradnika, koja se usput rečeno zbog djece često odriču svake slasti u životu. Roditelji se radeći uglavnom nadaju dobrom urodu i još boljem otkupu. Oni đaci čiji roditelji imaju goveda, druguju s vjetrom po širokim livadama, slušajući muziku koja izvire iz zelenila. Ustaju rano i nose ili odvoze mlijeko na kolicima do otkupne stanice. I tako svaki dan. Jedino što dane nekad prošara kiša, koja šušti poput izgužvanog celofana, ili te dane obuzme jaka studen od koje strepe kosti, ili dane zatrpaju snjegovi, ali svejedno i tada u rano jutro oni maleni i vrijedni odvoze na kolicima burence mlijeka. Kada poslije u kuću dođu teško zarađeni novci od otkupa, mališanima se uvijek nešto kupi ili u najboljem slučaju odvedu ih srijedom na pijacu, a pijaca šarena i glasna postane dio njihovog života. Svojevrsna radost, prepuna svega, a ponajviše želja. Tako su i mene moji odavno navikli na pijacu, ja u našoj pijaci i danas prepoznam onu iskrenu djetinju radost. Brzo minu te godine i ubrzo dođe upis u školu, od koje đaci osjete strah, a roditelji novu brigu. Trebaju tad nove patike, nove hlače, torba, sveske, olovke, knjige. Adaptacija na školu ide kako kome, a roditelji se znam obraduju svakoj petici i kada im dijete dobro uči, a to im je lijep razlog da se pohvale u selu. Svaka petica učini lakše podnošljivijim troškove za školu. Često čujem kako roditelji kažu da ne žale novce samo kada dijete dobro uči. Znam da se đaci osnovci raduju vikendu, pogotovo oni koji pješače do susjednog sela gdje im je škola, da odmore svoje nogice od tih odlazaka i povrataka do zgrade u kojoj stiču prva znanja. To pješačenje od par kilometara često
učini ih spremnim borcima za mnogo teže stvari koje će im se ispriječiti u odrastanju. U tom kraju i u ta đačka doba važna su visina i snaga, pa oni sitni i slabiji đaci budu predmet ismijavanja, a često veći svoju snagu dokazuju na njima, a sam početak škole iznjedri prve tuče. Vjerujte mi, u ovom kraju dobro dođe kada se neko zna potući i kad je jak. Takvo je pravilo, šta ja tu mogu. Iako to nije lijepa pojava, ali desi se da se u te neke dječije tuče uplete i dobar dio sela. Dešavalo se da malenog đaka istuče i učitelj, da ga jadnog udari auto, da pokisne, da se isprlja, da uplakan dođe kući ili da ukrade neku voćku. Bilo je, vjerujte, toliko slučajeva zgoda i nezgoda na tom putu da ih je teško i pobrojati. Vikendi su, znam, posebna i slatka draž koji je u tim danima ispuni pomaganje na njivi, u staji, pisanje zadaće, odlazak na utakmicu mjesnog fudbalskog kluba, gledanje televizora, posjete rodbini i slično. Znam i to da vikendi brzo prođu poput slatkih snova, a mališani rastu, stiču znanje, a roditelji muku muče da zarade što više, a ponekad neki od đaka dobije brata ili sestru. A nekad kad roditelji sa uzgoja krastavaca prijeđu na uzgoj jagoda, tada se nekako djeci osladi rad, a svo voće i svo povrće česta je slika u mnogim djetinjim životima, pa tu su još i složena sijena, goveda na ispaši, zvuk traktora i okus teškog života. Jer štedi se sve što se može, a uzima se uvijek najpotrebnije. Malinog đaka kad zaboli grlo, napadnu ospice ili zaboli zub, tada on putuje do malenog grada koji ćuti u ravnici. Prilika je to da se osjeti neki hladni djetinji strah koji se iz malenih grudi proširi domom zdravlja. A poslije se ukaže još jedna prilika, dosta ljepša. A to je da se obiđe pijaca i mališanu kupi neka igračka. Stotine zebnji kroz mene i sada prođe kada se sjetim tih čekaonica, plača i injekcija. Kada đak ozdravi, onda sve ide kao i prije. Ide jutrom u školu, prolazi kroz magle, vraća se kroz svečano sunčevo svjetlo koje kradu krošnje voća pored puta. Desi se i to da neki od đaka, vraćajući se kući, povede sa sobom neko zalutalo kuće, jer jednostavno ne može da odoli meko đačko srce gladnom psećem pogledu i veselom repiću. A kada se to umilja, to kuće dovuče laganim korakom do kuće u kojoj živi đak, onda nastanu grdnje roditelja i prigovori kako im ne treba još i pas da i njega hrane, pa nekom šibom počnu tjerati tog malenog dlakavog prijateljskog stvora. Iako je mališan već planirao šetnje i igre, pa čak i lov sa lukom i strijelom uz te prijateljske pseće oči, ostane mu samo da jako zaplače. Psić možda nađe novi dom. Đaci na istoku rastu kao i oni na jugu. Ne čitaju puno lektiru, jer se najljepše priče dešavaju oko njih i na nekim nevidljivim stranicama životi ispisuju romane bolje nego jedan Nobelovac. Priče izmišljene, stvarne, tužne, strašne, pričaju im svi od roditelja, djedova, nena, pa čak i komšije. Često se pred djecom priča i ono što ne bi smjelo.
Sve te priče ugnijezdit će se u sjećanja ovih mališana i u njihovoj mašti naslikati događaje po njihovoj volji. Svaka priča u glavi postaće jedan film stvoren živahnom maštom. Isti takvi filmovi i u mojoj mašti žive, a ispričat ću vam ih nekom drugom prilikom. I ova moja priča o đacima s istoka jedan je film u mojoj glavi. Film koji uvijek dosnimavam posle svakog viđenja malog istoka ili susreta s nekim ko tamo živi. Dok su još maleni, osnovci na poligonima ispred škola u ovim istočnim selima igraju fudbal, a vikendima đaci imaju svoje travnate terene na nekoj od livada gdje baš fino naprave stative od ljeskovine ili vrbovine i gdje ganjaju loptu sve dok ne ogladne. U ovom pitomom kraju postoje i rijeke, potoci, pa i čak jedno jezero. Potoci su zgodni za preskakanje, a uvijek žive priče kako je neko nekad u potoku ulovio neku ribu, a ribu mališani love i u potocima, iako nikada ni jednu vidjeli nisu, pa i u rijekama naravno, gdje ih često ulove svojim štapovima od ljeskovine ili nekim mrežama koje su zapravo stare zavjese sa prozora. Taj ribolov ih dobro zabavlja, a na istoku postoji jedan termalni izvor od koga se stvara jedna mala rječica koja se zove tako finim imenom Toplica. A tu je jedan bazen. Pa kad dođe ljeto, đaci se bezbrižno kupaju u toploj vodi ili puštaju malene brodiće da plove niz malenu rijeku. Na toj rijeci je i jedan stari mlin o kome sam već napisao kratku priču da ga učini živim i vječnim u priči. Zbog zimskog raspusta možda na istoku je izniklo puno lijepih brežuljaka pa se đaci mogu sankati i skijati. Postoje i neke spore epizode u životima ovih malih đaka kada recimo nekog proljetnog vikenda padaju teške kiše, kada baš nema posla u polju i kada ne pomažu svojima, ostaje im samo dosadni TV program ili da slušaju kišu kako sipi po krovu, da gledaju nijeme kapi kako se prelivaju na prozoru, a takve kiše kao da zaustave vrijeme, kao da nekom polugom ili kamenom zaglave dane na njihovim šinama. Sve dok sipaju takve kiše, đake iz grudi vuče neki nemir vani. Nekad uveče na stolu na kome se inače jede i pije, ispiše se zadaća zvukom i tragom olovke u svesku na čijim se ivicama ponekad nađe napisano i ime prve simpatije. Na mekim jastucima, kada se ugasi svjetlo, zaspu đačke glavice i tad se u tišini noći odsanjaju predivni snovi. Tada jedan veliki voz sa 1000 vagona prepuni snova, a nekad ih je možda i više od 1000, dolazi na mali istok i prolazi pored svake kuće. Ne bih vam znao reći šta to tačno sanjaju đaci na istoku, ali svako ko se sjeti svojih snova iz djetinjstva može da pretpostavi. Ja želim da im se snovi ostvare, mada se meni moji ostvarili nisu, a za neke snove odveće i kasno. Važne osobe u životima ovih mališana su djedovi i nene, sa kojima često žive u istoj kući ili u kući pored njihove, ili u istom selu, ili nekom drugom, pa se odlascima do njih đaci uvijek raduju.
Često ih oni uspavljuju u krilu, kupuju im darove, vode u šetnje ili u džamiju. Za odlične ocjene od njih dobiju i odlične poklone, a jedan od najboljih poklona je bicikl. Ta dragocjena stvar koja na neki način učini sva susjedna sela bližim, a đaci se međusobno biciklima utrkuju po prašnjavim putevima u ravnici. Bilo je đaka, a i sad ih vjerovatno ima, čiji roditelji imaju konja i zaprežna kola, a mališani se vole voziti u tim zaprežnim kolima. A ja ih ponekad vidim da čak i sami upravljaju njima, a tad izgledaju odvažno uzvikujući neke kočijaške naredbe svojim djetinjim glasićima. Oni koji čuvaju krave u ravnici nekako priviknu na tišinu, ali i na samoću. Dolje u ravnici pale vatre, peku jabuke, zagriju ručak, nožem i šaraju pruteve kojim tjeraju goveda, prave kolibe od pruća i granja, a kada se sa ispašom približe rijeci, onda malo i pecaju, prave brodiće i obavezno maštaju, a o čemu, to oni najbolje znaju. Pod ogromnim oblacima brzo prođu godine i oni brzo izrastu prema suncu i tako odrastaju zvonjavi njihovih osmijeha, dok dođu zadnji dani u osnovnoj školi, od koje se rastaju u cvjetnom maju. Jedan važan događaj nakon toga je maturalna zabava za koju se oni pripreme, a posebno djevojčice. Samo tu noć one izgledaju dosta drugačije, kao da za samo jedan jedini dan postanu djevojke koje ljepotom mogu zasjeniti sunce. Pošto sve prolazi, prođe i ta noć prepuna pjesme, a bude i suza, a onda čekaju novi izazovi, upis u srednju školu. Pojedini đaci, nažalost, i ne nastave školovanje, a zato postoje razni razlozi. Uglavnom su to ženska djeca koja silom prilika i voljom starijih tako prebrzo odrastu i ostanu da se brinu o kući i svojoj porodici, a kada sretnu neku od svojih drugarica ili drugova, znam obuzme ih neka jaka zebnja, a često puste i suzu, znajući da žive neki drugačiji život protiv svoje volje. A možda je za neke tako i bolje, jer ih to sačuva od nekih gradskih stramputica, kojima često krenu mlade učenice očarane nečim novim i nepoznatim, misleći da je to sve najljepše i najbolje što život može pružiti čovjeku. Autobusi koji voze đake put malog grada gaze lišće prosuto po cesti svake jeseni. Prolaze kroz polja koja se obuku jesen i zvukovima u đačke duše uvuku strah od propitivanja na času. Školu upišu uglavnom po svojoj volji, za nešto za što su nadareni, ili tek tako zalutaju neka zanimanja samo eto da završe školu, a život će poslije da ih usmjeri na neke njima znane i neznane pute. Neki se upišu u školu i u onaj veći grad u koji sam ja išao, ali svejedno gdje se upisali, za njih tad počinje jedno novo doba, jedno za čovjeka nemirno doba, često sretno, a često beznadno, dugo pusto. U tim godinama desi se mnogo toga, u tim godinama đaci postaju ljudi. Neke škole traju 3, a neke 4 godine, kako već znamo, nekima koji slabije uče, desi se da traje i duže. Prvi dan u srednjoj školi poprilično je zanimljiv. Prvi razredi su kod nas inače u jutarnjoj smjeni.
rođaci nevoljko ustaju posle dugog i sunčanog raspusta, tog septembarskog jutra koje je neobično zahladni i preliveno rosom. Na stanici u selu sretnu se dojučerašnji školski drugari, oni iz istog razreda koji će sad svak na svoju stranu pitaće jedan drugoga šta je ko upisao, a možda će neki od njih opet skupa biti. Tako će im biti lakše podijeliti nedaće koje će im donijeti srednja škola. Samim polaskom autobusa odvajat će se neki konop od rodnog sela, od osnovne škole, od livada, od voćki što mirno ostaju u selu. Gledat će đak puteve i prizore koji će narednih godina biti jako česti pred njegovim očima, koji će se neprimjetno izmjenjivati. A te promjene đaku će postati jednolične i dosadne. Vremenom zaista hoće, poznavat će svaku kuću na tom putu iz perspektive sa autobuskog sjedišta. I sanjat će čak i taj autobus i te kuće i sve na tome putu. Na glavnoj autobusnoj stanici u gradiću, iz autobusa sa brojem 21, izaći će jedna armija novih đaka. Armija koja u srcu nosi popriličan strah, a koja će još za koji mjesec poznavati svaki djelić toga grada. U nekim grupicama stići će do škole, potražiti svako svoju novu učionicu, razgledati po njoj svjesni vremena koje će tu provesti, a koje im izgleda baš onako neprolazno. Prvoga dana đaci su stidni, ali upoznat će se sa nekim već prije dolaska razrednog profesora. A dok čekaju dolazak profesora, osjete samo providni strah. Predstave se svi profesoru i novim drugovima, ali imena i prezimena taj dan uglavnom ne zapamte, najviše dvoje troje. Profesor im da neki privremeni raspored časova, objasni šta podrazumijeva njihovo buduće zvanje, njihova struka, i onda đaci idu prema stanici tih prvih dana ili mjeseci čak dok ne zavole grad. Đaci žure kući, žele da što prije stignu onamo odakle su i ponikli. Na stanici će opet nekoga sresti, možda poznato lice iz novog razreda, pa će s njim prekratiti vrijeme do dolaska autobusa. A neki će se baš tog prvog dana i zaljubiti. Lagano kretanje autobusa ka njihovom selu donijet će pomisa o tome koliko li ih još takvih polazaka u životu čeka, a sa svakim nosit će radost zbog povratka svome idiličnom selu. Ponovno će se redati kuće samo u drugom smjeru, ponovno će se ukazati složena sijena, hrastovi, velik dio tog istočnog malog svijeta. Kod kuće će smiriti utiske, pričati roditeljima kako im je u novoj školi i opet će pripomoći svojim roditeljima u poslu. Svanuće i utorak u kome će opet, naravno, pored njih proticati jesenje slike i tog dana će upoznati još profesora, neki će im se dopasti, neki nikako neće. Upoznat će čak i ostatak društva iz novog razreda, nekog ko ide za neki drugi smjer u njihovoj ili pak drugoj školi, neki će se baš drugog dana u srednjoj školi zaljubiti, a oni koji su se zaljubili još juče, možda će i danas drugi puta. Tih prvih dana bit će jurnjave za knjigama, sveskama i polako će upoznavati sve kutke grada, mjesta na kojima će trošiti džeparac, mjesta na kojima će pojesti užinu, mjesta za koja možda i nisu znali da postoje.
Dobra stvar za sve nas sa sela je što na ivici svakog našeg grada postoji livada ili šuma. To je dodir grada sa svim selima svijeta. Đak srednjoškolac sa istoka će u svakom psu lutalici u gradu prepoznati prijatelja. Petak je tim đacima jedan veliki praznik, naročito taj prvi kada će se po završetku nastave vratiti svome beskrajnom miru, uzvišenoj ljepoti života na koga su navikli, kada će posjetiti drage kutke u Sprečkoj dolini, stečke, mlin, šumarke, njive i sve što im padne na pamet. Kafići će privući nekolicinu đaka i učinit će im se tako lijepim i možda će im odrediti neku sudbinu. Drugi će se pak posvetiti kladionici, treći bilijaru i video igrama, a ostali nečemu što im se dopadne, dok će uvijek postojati skupina koja je do kosti zaljubljena u svoje selo, u ravnicu i malene brežuljke. Biće i zadirkivanja u pojedine đake sa istoka od strane njihovih drugova i smijavanja na račun njihovog naglaska ili ko zna čega. Ali dok djeca iz grada shvate da griješe, prođi će i godine. Godine provedene u srednjoj školi učinit će neke vječnim prijateljima, a jako često će se prisjećati doživljaja iz škole. Učit će neki marljivo i vrijedno, a neki će prepisivati i dobijati ocjene na neki lakši način. I proći će zima, a i proljeće, pa će doći ponovno raspust za one koji uspješno završe školsku godinu. Raspust će biti barem bez briga, a oni drugi čekat će popravni ispit sa velikom neizvjesnošću. U drugom razredu pojavit će se nove ljubavi, skrivene simpatije, želje, uspjesi, radost i strepnje. Promijenit će se malo i put kojim će svakodnevno putovati. Sve kiše i sva svjetlost sunca postaće drugačija. Doći će i treći razred, nekima završni, a ja ću često sa nekom sjetom gledati đake sa istoka kako petkom žure kući, odnosno da stignu na autobus. Posebno će biti lijepi proljetni peci kada nekima iz prve smjene vikend počne još prije 12 sati, pa brzim korakom napuštaju gradić u kome postoje trafike koje njima baš ništa ne znače i u kome su saloni sa fliperima i igricama u kojima oni provedu dobar dio školskih dana. I tako od škole prema stanici prođu po običaju kroz pijacu gdje sretnu nekog od komšija, gdje razgledaju ili ako su uštedjeli nešto od džeparca, kupe čakiju ili već nešto što se njima dopadne, a onda uđu sa nekom radošću u autobus koji će ih par minuta kasnije povesti preko nekih zavojitih cesta, pa će se nagledati lijepih livada, procvjetalih voćki na brežuljcima, neba nakićenog oblacima. A desi se nekad da ta isti autobus ide uporedo s vozom i to bude jedna zanimljiva utrka u kojoj po običaju pobjedi autobus, na što oni đaci budu ponosni. I kada stignu kući, bace ruksak i imaju cijela dva dana da gledaju kako se sa ravnica ujutru dižu magle, da igraju nogomet, da idu do rijeke, da ne misle na školu. Vikend im se petkom učini jako dug i tako primamljiv, tako poželjan, a nažalost brzo će proći. Svanuće ponedjeljak, ustaće rano, doći u taj mali gradić gdje im je škola, pa će na odmoru ili kad nemaju časa odigrati za pola marke jednu partiju bilijara, ispuniti listić za kladionicu, posjetiti neki od kafića da bi izgledali važni u društvu. Ići će na praksu par dana i opet će doći petak, prozračan, vesel i svečan,
i opet će njihove patike žuriti preko pijace i opet će vidjeti voz i magle, dok ne prođu te kratke 3 godine koliko će ići u školu. A poslije će oni biti drugi ljudi. Poslije će sve drugove iz razreda razdvojiti život i mnogi se nikada neće sresti ni vidjeti. Neki će imati sreću da se bave poslom za koji su završili školu, a neki će opet raditi nešto drugo, ostati vjerni svojoj plodnoj zemlji ili pak živjeti negdje drugdje u nekoj dalekoj državi gdje nema ovakvih ravnica pa ni brežuljaka, gdje nema mlina, gdje nema mramorova, gdje nijeme i hladne protiču tuđe rijeke. Dobar dio ovih đaka upiše fakultet, a tad postaju studenti sa istoka. Nestanu radovanja petkom, nestanu uspomene na školske ljubavi, život ide dalje i dalje. Odvaja ih od onih divnih đačkih dana koji se ponekad sjete sa jednom slatkom nostalgijom i sa željom da se ti isti dani vrate. Znam da takva čuda ne postoje i da dane koji su potrošeni ne vraćaju ni čarobne kugle, ni mlada rosa, ni svjetlucavo kamenje, ni cio mali istok, ni svi oni koji su nekad bili đaci.